Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Ispod radara. Danas na tapeti su nova lica, odnosno celebrity u politici. Mi ćemo neke od njih danas analizirati kako bismo vidjeli jesu li se promijenili, kakve su njihove izjave, način komunikacije u zabavnom resoru, a kakvi su kada uđu u politiku. Ako se prisjetimo da smo Milanovića stavili kao ono role model za političke fajtere, onda je Miroslav Škoro svakako na neki način predvodnik ovog zabavljačkog resora koji ulazi u političke vode. Ja sam vrlo talentiran, meni treba samo da me neko malo pogura. Da. Možda i zato što je postigao prilično dobar rezultat na predsjedničkim izborima, pa eto, sad su se i drugi pjevači zabavljači odlučili ući u politiku. U dnevniku Nove TV s Mislavom Bagom Škoro imao svoj intervju i bio poprilično raspoložen za to. Fajterski. Ali neće oni, niti bilo ko drugi, određivati ko će nositi četvrtu izbornu jedinicu. Nosi je trenutno najbolja osoba tamo koju Domovinski pokret ima. Možda je on pogledao emisiju i rekao, ne, ja sam politički fajter. Međutim, ajmo se mi prisjetiti kakav je on bio kao zabavljač i onda usporediti kakav je on sad kao političar. To su dva vrlo različita načina komunikacije. Nije neočekivano, naravno možemo očekivati da postane sad ozbiljniji, međutim on je sad prilično oštar, prilično žestok i zapravo je pokazao da je daleko od onog duhovitog, zabavnog Miroslava Škore na kakvog su možda građani navikli. Misliš li da će definitivno ići onda samo u tom smjeru, tom ozbiljnom, a zaboraviti ovaj zabavljački dio? Pa ja vjerujem kako je sad to krenulo i kako se kampanja tako sad zahuktala, počela i službena kampanja, zapravo postaje sve manje zabavana, sve više oštar i žestok. On je naime u svom timu također okupio neke komičare i glumce, mogli bismo reći. Jedan od njih je i Željko Pervan, dakle njega smo vidjeli i u noći kada se borilo za predsjedničku fotelju. I sada je Željko Pervan također odlučio dalje nastaviti kročiti politikom. Znaš što je zanimljivo? Zanimljivo je i Željko Pervan je jedan od onih koji govore da oni zapravo nemaju nikakve aspiracije biti političari, ne žele ući u politiku, niti se politikom okoristiti. Dakle, ali su da, tu. Da, kao da svi imaju neki otpor prema politici, ali svejedno ulaze u političku arenu, kako smo to prošli put nazvali. I Željko Pervan je recimo isto jedan onako pomalo drugačiji čovjek nego kakvog smo navikli kao stand-up komičara koji je također zabavan, duhovit. A eto, ovo što si spomenula u predsjedničkoj noći, u predsjedničkim izborima, pokazao se kao čovjek vrlo kratkog fitilja i pokazao se kao moguć vrlo, također jedan, onako, rekli bismo, oštar komunikator. Kada pričamo o ovom zabavnom dijelu Željka Pervana, on je i komentirao u In magazinu da bi zaglavio u liftu sa gospođom Opačić. S kojom bi se domaćom životu, političarkom, najrad je zaglavio u liftu. S nijednom. U liftu zaglaviti je ko da bi ja mislio ko je. Bilo bi svejedno. Ali to je bila prilika da se upoznate, malo otkrijete više jedno o drugom. Mm-hmm. Onda imamo... No, što bi se zaglavio u liftu, ali da ona popravi, niš drugo. Šta, kako se zove onda? Milanka Opačić. Milanka Opačić. S njom bi. Uf. Koliko dugo? Pokvario bi lift. Koliko dugo? Tri namjerno. 3 minute. Dovoljno. Hoće li on zaglaviti s nekim u politici? Pa ne znam kako će on zapravo, hoće li ući u sabor ili neće, ali vidjet ćemo hoće li koristiti svoju elokvenciju i svoju duhovitost i svoju brzinu i oštroumnost i britkost koja je potrebna za stand-up komičara i u političkom komuniciranju. Evo još jedan kolega iz tog dijela, dakle Škorinog dijela stožera, kako bismo rekli stranke, Davor Dretar Drele. Evo, ja znam Davora kada smo pripremali emisiju Farma. Ja se sjećam da je on zapravo pun pogodak za ljude, za narod. Mi smo išli po selima, dakle popili smo i pojeli smo na račun sela sve. Takav celebrity. Ja u životu nisam vidjela, dakle niko nije gledao mene, naravno, nego samo Davora se gledalo. Hoće li to on zapravo pametno iskoristiti sada kada je u politici? Ti si zapravo tek s njim spoznala što je to popularnost. Da. Ja mislim da je Drele se pokazao kao čovjek koji može biti vrlo ozbiljan. Evo vidimo i u ovim nekim izjavama od prije, a i sada. On je jedan od onih koji govore da ne želi biti političar, ali želi pomoći svom narodu, želi pridonijeti tome da živimo u boljem društvu i to su sve neke stvari kojima oni objašnjavaju motivaciju zašto zapravo žele ući u politiku.
mislim da se može okoristiti time, odnosno da se domovinski pokret Miroslava Škore može okoristiti popularnošću. Ono što sam ja vidjela definitivno, no hoće li Drele moći biti onda politički strog? To mu nije baš sad jača strana. Treba i posjedovati mentalne predispozicije, a i malu sposobnost spletkarenja. Tu sam potpuni papak na tom polju, tako da bojim se da ja mene bi vjerojatno izbacili nakon 3 dana. Ja se sjećam kad je najavljivala se Farma u koju je on vodio zajedno s tobom, jel, da je on najavljivao da će biti strog i da je on pokazao već tu da može biti ono čovjek kod kojeg se radi i živi po pravilima. Tako da mislim da ima potencijala za tu strogoću. Ne mogu ga zamisliti u konfliktnoj situaciji. Možda ćemo još tijekom ove kampanje prije izbora i to vidjeti. Ja niti ne želim biti političar, ja samo hoću vrijedno raditi za sve nas i za jedno ljepše i bolje sutra, ali to ćemo ostaviti te govorancije kad se stvarno primimo posla. Odlazimo sada od domovinskog pokreta, odmičemo se, idemo na neka druga zvučna imena. Tu se nalazi jedan pjevač, odnosno reper, Ante Keš. Da, ja se sjećam, zapravo možemo sad i usporediti jednu njegovu izjavu iz zabavnog resora i ovu najnoviju recentnu političku. Nema tu puno razlike, međutim ja to ocjenjujem vrlo, neću reći negativno, ali nije on toliko govornički vješt. Moguće je da čovjek bude vrlo uspješan u pisanju stihova i u repanju. Međutim, komunikacijski on meni ne izgleda kao čovjek koji se može nositi s elokventnim protivnicima, oponentima, jer čini se kod njega je vrlo teško to onako složiti 3-4 suvisle rečenice elokventno i objasniti zapravo svoju motivaciju, a da ne ulazi u neku klišeiziranost ili neko onako sam kaže ne znam što bi rekao. Cilj je cilj je radit za druge generalno, a radit za druge u ovom slučaju je pozvati ljude da podrže ovo. Evo. Dobro, ako mu retorika nije onda taj adut, što jest? Samo popularnost? Možda duga kosa. Da, dobro. Možda... Izgleda kao Isus. I to je sam rekao. Možda zapravo želi pomoći svojom popularnošću. Jel? Dakle, profitirati od pjesama i svoje glazbene karijere, prenijeti uspjeh na političku scenu. Svi to vide kad brojiš pare i kad si na stage-u i kad je to sve ha ha hi hi. Ali realno to je krvavi kruh i ne da mi ga se raditi. Lipše mi je raditi posao koji radi. On kaže da su sva maslinova ulja ekstra djevičanska, što znači da je sve jako čisto. Hoće li biti sve tako čisto i u politici, to ćemo vidjeti. On je rekao, na primjer, da mu je jako teško sudjelovati, odnosno organizirati i imati vlastite koncerte jer je to težak kruh. Možda ulazi u politiku jer misli da je to lakši kruh. Ne znam koliko bi se složili s time oni koji su već u politici i koji se već bore u ovoj areni. Ali ima još jedan fajter, nadamo se o fajter, bar smo ga u zabavnom dijelu tako upoznali. Još jedan glazbenik, Mile Kekin, koji je do sada pisao takve jedne ozbiljne stihove koji imaju veze s politikom. Za njega je najmanje iznenađenje to što se uključio u politiku, jer sjećamo se iz njegovih pjesama da je bio politički angažiran. Politika me uvijek u životu pratila u stopu, pa je sad odlučio eto da ga više sad politika zajedno. Neće pratiti, nego ide zajedno s njom. Čini mi se da je on tu zapravo pokazao se vrlo sličan onome kako komunicira u zabavnom dijelu, u zabavnom resoru i način na koji će komunicirati u ovom političkom. Mislim da kod njega neće biti prevelike razlike, kao što je ta razlika očita kod Škore, koji kao da je doživio metamorfozu ušavši u politiku. Mislim da kod Kekina će to ostati manje više isto. Da se konačno iščupamo iz tog nekakvog, iz te malodušnosti gdje su nas uvukli vladajuće elite sa svojim silnim aferama. Ima naravno i pomoć njegove supruge, liječnice, koja je psihijatrica, pa možda nekakva dobra evaluacija birača će im biti više nego potrebna, pa će tako možda prilagoditi neku retoriku. Pa možda je i ulazak psihijatra u politiku dobar znak. A već imamo neke psihijatre u tako politici, je, pa vidjet ćemo kako će ovo ispasti. No, što ti kažeš od svega što smo sada vidjeli, svih primjera i ovaj politički alter ego i ovaj zabavni, tko ima najviše potencijala? Pa ja bih rekla da Mile Kekin ima najviše potencijala, zato što je kod njega upravo to, dakle način komunikacije neće morati pretjerano mijenjati i on će biti, rekli bismo, najautentičniji. Neće izazvati šok, nevjericu, iznenađenje kod ljudi koji ga prate.
Mislim da slobodno možemo zaključiti kako Hrvatska izuzetno prati ove svjetske političke trendove. Možda malo kasni, možda malo kaska, ali sve jedno dostiže ono što je, recimo, počeo Ronald Reagan, koji je bio glumac pa postao davnih dana, pa postao američki predsjednik, ali evo i Donald Trump je bio reality zvijezda prije nego što je postao predsjednik. Ukrajina ima predsjednika komičara, koji je komičar i glumac bio, tako da to uključivanje celebritija u politiku nije ništa novo. Ono što donosi to je da se politika zapravo pretvara u nekakav celebrity svijet, pa političari zapravo postaju celebrity. Hoće li to narušiti ugled politici kao zanimanju? Pa u Hrvatskoj misliš? Ja mislim da ne može više nego što je narušeno. Tako da može samo pomoći. Želimo čuti naravno i vaše dojmove. Komentirajte nam. Vaša mišljenja su dobro došla. Možemo zajedno vidjeti zapravo tko će biti politički Mišo Kovač koji će samo dignuti ruke, a svi će glasovati za njega. Ja se nadam, Mija, samo da ti nećeš otići u politiku jer te još uvijek te trebam. Idući četvrtak ćemo zapravo se baviti onim najboljim, najzanimljivijim dijelovima sučeljavanja koje ste mogli pratiti na portalu Dnevnik.hr, pa ćemo izabrati one najžešće okršaje. Tako je, tko je bio top, a tko flop, pratite nas naravno u četvrtak u emisiji Ispod radara. Bok!